Hvala lijepa, sve vas lijepo pozdravljam. Iskoristio bih ovu priliku da zahvalim predsjedniku vlade na povjerenju, svim saborskim zastupnicima koji su podržali moj izbor i izbor dvoje mojih novih kolega, također i onim saborskim zastupnicima koji nisu za nas glasali, ali su jučer dali neke konstruktivne savjete na odborima. Za mene je ovo velika čast i velika odgovornost i učinit ću sve da doprinesem daljnjim uspjesima vlade Republike Hrvatske. Hvala lijepo.